Osijek je ove godine domaćin sjednice Skupštine Hrvatske vatrogasne zajednice povodom Dana Svetog Florijana zaštitnika vatrogasaca. Tom prigodom na središnjem Osječkom trgu postavljena je izložba vatrogasne opreme i vozila, a održana je i pokazna vježba vatrogasne mladeži te vježba izbave s visine, a osječki vatrogasci kao kulisu su koristili osječku konkatedralu. Inače, istaknuto je kako Hrvatska trenutno ima dobro opremljene vatrogasce. Uz postojeću opremu kupljena su 2 nova kanadera, 3 nova R traktora, te su financirana nabava 210 novih vatrogasnih vozila. Uz opremu Hrvatska ima i dobro obučene vatrogasce i to u posebnim školama i na fakultetima, no nužna je stalna obuka zbog sustavne modernizacije vatrogasne opreme. Udruženje obrtnika u Osijeku je organiziralo akciju Želim biti majstor na kojoj su sudjelovale sve strukovne škole: obrtnička, graditeljsko geodetska, elektrotehnička i prometna, strojarska i ugostiteljsko turistička škola. Cilj akcije je što bolje upoznati učenike završnih razreda osnovnih škola s mogućnostima daljeg školovanja za obrtnička zanimanja. Osječke obrtničke škole koje su učenicima pokazali prednosti majstorskih zanimanja, školuju na tržištu rada trenutačno deficitarna zanimanja, a to su kvalitetni zidari i tesari, konobari, keramičari, električari i krojači. Različitost je bogatstvo. Naziv je manifestacije koju od 7. do 12. svibnja po prvi put organizira Gradska uprava Belog Manastira, grada koji sa svojih 20 nacionalnih manjina predstavlja multikulturalno i multietičko središte cijele istočne Hrvatske. Gradonačelnik Belog Manastira Ivan Doboš istaknuo je kako će u ovom prvom izdanju manifestacije Različitost je bogatstvo izravno sudjelovati predstavnici srpske, mađarske, romske i njemačke nacionalne manjine, ali da se pozivaju svi građani da poprate kulturno-umjetnički i etnografski program koji će trajati od 7. do 9. svibnja, dok će se kulminacija manifestacije održati u subotu 12. svibnja na središnjem gradskom trgu. Na kliničkom odjelu rađaonice Klinike za ženske bolesti i porodništvo KBC-a Osijek prošle godine bilo je gotovo 2500 poroda, a rođeno je 2542 djece. Dočekali su ih primalje, a riječ je o zdravstvenoj struci koja doživljava velike promjene posljednjih godina. Za samostalno obavljanje posla sestre primalje mogu se u Hrvatskoj školovati samo u Splitu i Rijeci. 30% poroda obavi se carskim rezom, a ostatak vaginalno. U osječkom KBC-u žene se mogu odlučiti i za bezbolni porod, te porod uz loptu i porod u vodi. Sestra primalja prati trudnu ženu od začeća do poroda, na kojemu je ravnopravni član tima. U organizaciji Gradskog streljačkog društva Osijek 1784. ovog će se vikenda u dvorani Zrinjevac održati zanimljivo međunarodno natjecanje kvalifikacije Europske lige mladih za istočnu Europu. Natjecanje će se odvijati u programima 10 metara puška i pištolj, a sudjeluju reprezentacije Rusije, Ukrajine, Izraela, Srbije i Hrvatske. Posebnost natjecanja je što su sastavi reprezentacije mješoviti, muško-ženski, te što se puca uz glasnu glazbu i navijanje, što inače u streljaštvu nije dozvoljeno. Reprezentacije čine mladi strijelci između 14 i 18 godina. U reprezentaciji Hrvatske na pištolju nastupit će i Osječani Damir Hegediš i Martina Lučić. U subotu su na rasporedu kvalifikacija, u nedjelju 9 do 15 sati final. Vikend će započeti pretežno sunčanim vremenom. U subotu navečer umjerena naoblaka zahvatit će zapadnu Slavoniju, a tijekom večeri i noći na nedjelju mjestimice će biti i kratkotrajne kiše ili lokalnih pljuskova praćenih grmljavinom. U unutrašnjosti će puhati većinom umjeren jugozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka u kopnenoj Hrvatskoj bit će između 5 i 15, dok se danju očekuje uglavnom od 20 do 25, samo u Slavoniji do 27 stupnjeva Celzijevih.